U derbiju devetog kola prvenstva Hrvatske Jug je na kraju uspio pobijediti Jadran u utakmici u kojoj je vodio samo 1-0 na početku utakmice, nakon toga je puno napada, ali i kroz prve 3/4 toga bilo na strani Jadrana. Jadran koji je, možemo reći, možda malo manje griješio, poveo je u prvoj četvrtini 3-1, na kraju je završila 3-2 i onda ide jedna izjednačena borba. U tom trenutku Jerko Marinić Kragić je čovjek koji je vodio napad Jadrana, ali naravno priključivali su se i ostali. Bilo je puno promašaja s jedne i druge strane, fenomenalni vratari, pogotovo Popadić na vratima Juga, Toni Popadić koji je na kraju završio utakmicu kao jedan od junaka, 18 obrana kroz 4/4, a nismo još ni došli do onih peteraca jer ipak je Jug trebao, možemo reći, dodatno vrijeme, završivši ovu utakmicu na kraju jednim povratkom u četvrtoj četvrtini koju je dobio 3-1 koristivši svoju igru tako da je izborene peterce zabio Vlaho Pavlić koji je bio na 3-3 tu tijekom igre, kasnije i u onim petercima u raspucavanju, ali bitno je bilo da je Jug postavio bolju obranu jer je do tada Jadran bolje branio, pogotovo s igračem manje, i nije bilo možda puno golova, vidi se i po rezultatu, ali svejedno kako je odmicala ta četvrta četvrtina, Jug se polako vraćao. Jug je dobio onda priliku i s igračem više u samoj završnici kod 9-9, ali ispustio je taj napad. Imao je još jedan napad gdje je Bušlje pogriješio s dodavanjem i to nije uspio na kraju, a Jadran koji je možda imao malo i sreće, ali imao je i znanja jer onaj jedan pogodak za kraj treće četvrtine Butića za 8-6 je mogao biti prekretnica, ali Jadran to nije kapitalizirao u četvrtoj četvrtini i onda nas je utakmica odvela u peterce gdje je bolji bio Jug, odnosno Toni Popadić koji je odmah na početku obranio na 2 izvanredna pokušaja, a nakon toga je ipak Jug svojom realizacijom zadržao prednost i uspio nanijeti Jadranu prvi poraz u sezoni, time zakompliciravši borbu za vrh, za jedinicu, i ovo je bila još jedna utakmica koja je samo pokazala koliko su sve te momčadi vrlo blizu. Jug na kraju ipak može slaviti, a Jadran više žaliti, i to je nekako sukus cijelog ovog dalmatinskog derbija. Bila je jedna izuzetno stresna utakmica, puna naboja, i emotivnog i fizičkog, i definitivno teška utakmica protiv, naravno, teškog protivnika i protivnika koji je u principu i bolji i iskusniji od nas. Definitivno utakmica kako nam je trebala, malo radi samopouzdanja, možda možemo reći naša najbolja utakmica ove sezone jer nismo popuštali. Napravili smo puno grešaka i puno grešaka koje zapravo i ne bi smjeli, ali smo opet uspjeli doći do pozitivnog rezultata na kraju, to jest do peteraca i pobjede na peterce, tako da sam izuzetno zadovoljan i nadam se da možemo u ovom ritmu nastaviti. Sad imamo i teške utakmice Eurokupa i Mladosti, nastavak sezone prvenstva Hrvatske gdje nema više lagane utakmice. Čestitam ekipi Juga na pobjedi, imali smo vodstvo gotovo cijelu utakmicu, jedan dobar ritam, dobru igru. Na kraju smo pali, malo je uvjetovano time što smo imali sužen roster zbog isključenja igrača, malo i umorom nakon cijelog tjedna, međutim čestitam momcima na izuzetnoj borbi, kažem, mogli smo u jednom trenutku prelomiti utakmicu u svoju korist, nismo uspjeli, donosili smo u tim momentima nekakve krive odluke, pogotovo napadačke, ali evo, zaslužena pobjeda Juga na peterce na kraju.